Šut. U ovoj rupici ovdje gdje je kanalizacija ova, šta je ovo? Gdje je? Gdje mi je lopata da ga rokne? Ja to ne smijem gledati. Pobjeći, čim otvoriš vrata, on će pobjeći, to ne vrijedi. Nemoj otvarati vrata, ne otvore vrata. Vuci se. Nemoj ljubi, pobjeći on. Gdje baš će spati? Pa bježi da ga... Vi te ljubiš i drži babuću gore. Ja bježim, ja.